Prva nedjelja u listopadu tradicionalno je rezervirana za Belu Nedeju. Taj praznik mlade Belice, autohtonog bijelog vina Kastavštine, otvorio je nastup glazbenog društva Spinčići, koje je ove godine proslavilo svojih 100 godina postojanja. Pozdrav u Beloj Nedeji, točno u podne, pridružio se i predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović. Jako je dobro što smo danas opet ovdje, kao što je dobro što prije godinu dana fešta nije održana. Mada je bilo puno zanosa i želje da je bude, to je bila razumna odluka. A sada uživajte i uživamo u svemu onome što ste stvorili i što uporno stvarate. I to se i može kada se držiš onog gesla koje je i meni u jednom trenutku mog života i rada u politici nešto značilo, a znači složimo se. Živjeli. Predsjednik Milanović u društvu domaćina kastavskog gradonačelnika Mateja Mostarca prošetao je kastvom, pozdravio građane, obišao štandove i naravno probao Belicu. Iako predsjednik nije želio davati izjave, pa nismo od njega uspjeli doznati kako mu se sviđa kastavska Belica, to nam je otkrio kastavski gradonačelnik Matej Mostarac. Pa evo, stvarno izrazito zadovoljan sa Belicom i čak je rekao da mu se čini među tim nekakvim vinima široke potrošnje da je nešto što bi puno rađe pio, možda čak negoli Malvaziju ili neke druge razvikanije sorte. Tako da evo, vjerujem da će u buduće kad negdje bude sjedo u restoranu zatražiti Belicu i na taj način promovirati taj naš proizvod. A što kažu posjetitelji na ovogodišnju Belicu? Super. Super. Bolje ne more biti. Odlična, nikad bolja. Jako dobra je Belica. Malo slatka je još, ma to tako mora biti. Ja sam Austrijanac. I mene to je jako i lepo kako vi feštate i kako kultur imate. Dobra je. Sako leto je dobra i sako leto se sve više dela za nju. Sad delaju pametno. Uz vino treba nešto i prigrist, pa je tako gastro ponuda bila tradicionalna. Čevapi i lovački gulaš. Kuha se gulaš od jelena. Kuha lovačko društvo Lisja Kastav. Gulaš je bilo stvarno ok, svaka čast ovaj domaćinima. Je, dobar je bio, ja sam mislio čevapi uzeti, ali kaže treba čekati, pa onda sam uzeo i ja gulaš. Dobar je. Odličan bio. Samo nismo vidjeli olova, pa ne znamo je to gulaš od... Iako je vinogradarska godina započela loše, vinari su ipak zadovoljni. Međutim, na kraju je sve ispalo zaista dobro. Količina je nešto malo manja, ali grožđe je bilo izuzetno kvalitetno. Možda jedna od zaista boljih vinogradarskih godina. A nadamo se da će onda i konačni rezultat vino biti isto tako dobro. Zadovoljni su ne samo s vinom, nego i s brojem posjetitelja. S obzirom na situaciju u kojoj se nalazimo, ovo je čudo. Ovo je jako lijepo, jako dobro, odlično organizirano. Evo, poštuju se epidemiološke mjere. Kastav je danas posjetio i riječki gradonačelnik. Drago mi je da jedan veliki broj ljudi, ne samo u nedjelju danas, nego i jučer i sutra na Beli ponedjeljak, će uživati u tradicionalnim aktivnostima. Fešta je od vina, tako da pozivam svih da se pridruže ovdje na kastvu. Osim ponude vina Kastavštine i gastro ponude, posjetiteljima se nudi i sajam raznovrsne robe, kao i zanimljiva kulturna događanja. U svemu što ova manifestacija donosi možete uživati i sutra na Beli Pundejak.